Clippers su imali 18-29 tricu na zadnjoj utakmici, što je 62%, što je malo ono, irealno. Imali su nevjerojatan ulazak i izgubili su 31 razlike, pa su ipak uspjeli dobiti. I onda danas ljudi pričaju, eto, umalo su izgubili 31 razlika. Ja imam opet drugu teoriju. Oni su dobili utakmicu koju je, bez obzira da su oni divljali, jesu, ali imao s druge strane Irving utakmicu, najbolju utakmicu play-offa do sada, i Dončić je bio on triple-double, tako da ok, Dončić je vidljivo bio to je ono najveći problem Dallasu. Šta je s tim Dončićevim koljenom? Vidljivo je da je on usporen. Ja. Vidljivo je da on nema kretnje i činjenica je ono da se štedi jako u obrani. Ok, to je to. A to je baš bilo ponekad malo i ono, kao on iskoči naprijed u branjenju prvoga, ne znam, i onda ovaj samo prođe pored njega. Znači, kao bilo je nekoliko situacija kada Harden izgleda pored njega kao ono Formula 1, doslovno. Što je baš ono malo, ne može ostatak momčadi toliko te pokrivat. Ok, on imao foul trouble, ako se, jel tako, na početku utakmice vrlo brzo, nisu se uspjeli snaći, a ono što je dobro za Clippers je bilo u ovoj utakmici, možda malo glupo da to ističemo od svega, ali da je minute Masona Plumleeja su bile dobre. Ja mislim da je on čak imao i najveći plus minus na toj utakmici, što je u ovoj situaciji kada Zubac jest nekakav faktor u seriji, definitivno jest, ne samo u prvoj utakmici, nego u ostatku serije ne toliko kao u prvoj utakmici. Važno da onda Plumlee može nastaviti taj ritam, ne može na toj razini, ali da Clippers onda ne pate na toj poziciji centra, kao što su patili u prethodnim utakmicama kada bi Zubac izašao. To je nešto što bi ja istaknuo toga, a ovo ludilo vraćanja. Ja moram biti fasciniran, kao onog, jedan kolega je u grupi na plus 30 rekao, sad bi bilo dobro uplatiti na kladionici jedincu, ovo će izgubiti naš. To sam ja pomislio, ali dobro da nisam. Ja srećno se ne kladim. Da, nije. Ali, da, mislim, ono, stvarno jedan fascinantan raspad i onda fascinantno vraćanje nazad Clippersa zapravo u vodstvo. Ovo što je Emir pričao sa Lukom je isto meni bilo najfascinantnije zapravo u tom cijelom dvoboju, jer jasno se vidi, na momente igra super obranu 1-1, igra je jako dobro obranu 1-1 u ovoj seriji generalno. U trećoj posebno. Da, pogotovo u trećoj. I onda ovdje jednostavno, eto, potpuni raspad, prolazili su pokraj njega. Meni nije jasno gdje je tu prilagodba Jasona Kidda. Dakle, ti imaš situaciju gdje je Luka, ja mislim, 4 puta za redom bio stavljen u 1-1 izolaciju na vrhu trice, 4 puta ga je prošlo, Kidd ga je onda prekomandirao na Kofija, koji je stajao sam u kutu, i to je izgledalo ok, i već u sljedećoj akciji, evo, Luke je opet nazad na pointu i brani Hardena. Mislim, yes. Bilo je premalo sviča u toj situaciji, jer u biti ovo je zeznuto, jer kada je Dončić bio vani na početku i kada je dobio onaj udarac i kada je bio izvan igre, Dallas je kriminalno izgledao. Napadački je kriminalno izgledao i mislim da Dallas u završnici ne bi napadački mogao riješiti utakmicu da Dončić nije bio na parketu, u smislu da ga je izvadio umjesto nekoga. Ne možeš ga mijenjati obrana na napad, ali nemaš toliko timeoutova. Ostajemo kod toga kako ga je mogao sakrivati, ovo što si spomenuo. Vidjeli smo micanje na Kofija, pa sa menom nije funkcioniralo kada je meni išao gore u blok. Tu su mogli, možda par puta su dobro reagirali, međutim i nakon što su ga uspjeli neki put sakrit, dogodio se Kleber u obrani koji je bio, ne da je bio ispod koša, čovjek dobro da nije out liniju dirao na ovu osnovnu, koliko je duboko bio pod košem, tako da Harden, najlakši Harden u šutu karijeri, je floater njegov i on je to pogađao kao na treningu. Jasno da Harden, i ono što je važno za istaknuti, Harden je energetski izgledao među boljima u završnici te utakmice. U redu, njegov stil igre je takav. Harden je izgledao jako napaljen u završnici utakmice, to bi dodao. Pa on je, rekao bih više da je odradio inteligencijom ono što je trebao odraditi. I znao je kako treba riješiti tu utakmicu, pokazao je definitivno veličinu. Da, Georgeov šut da nije ušao kad je Dallas okrenuo, teško da se možda i to, da bi i to sve vrijedilo. Ali morali su se nekako nadovezati. Kod Dallasa je dobra stvar što se uspio vratiti u takvoj utakmici, pa opet da nije baš potpuno razbijanje. Vidjeli smo kako je to razbijanje utjecalo na Cleveland koji se u ovom trenutku kad se raspadne na četvrtini ne može sastaviti. Da, drugčije su ekipe, drugčiji je kontekst. Ali ono što je bitno za Dallas, mislim da mogu prenijeti neke stvari iz ove utakmice. Da, pokušavali su sa tim visokim igračima i onda na kraju Kidd je morao čak posegnuti za Hardijem zbog toga što napad nije funkcionirao, nisu mogli kupiti koš. Mislim, posegnuo je za njim koliko igra, 3 minuta. Da, to je bio pokušaj kada nitko drugi nije mogao pobiti. Derrick Jones Jr. je u biti bio zamjena za PJ Washingtona napadački, ono iz treće utakmice što smo vidjeli kao ta treća opcija i okej. Mislim da Dallas nije loše prošao, mogu čak i više žaliti oni sa svojim propuštenim prilikama, jer nemojmo zaboraviti Dallas je u toj utakmici, tamo treća i četvrta četvrtina, imao nekoliko promašenih zakucavanja i zicera. Da su to zabili, lako moguće da su već mogli prevagnuti utakmicu na svoju stranu, unatoč ovome sa Dončićem, da, Harden i George su isporučili. Meni se čini da nas ovdje čeka duga serija, odnosno hoću reći da ovo bi moglo otići u 7, upitnik jest Dončićevo zdravlje, je li to sada bio dio samo te utakmice, hoće li se to možda prenijeti na neku iduću utakmicu i kako će se Dallas s time nositi. Što se tiče Kiddovih adaptacija, mislim da je možda mogao, čak bih rekao i trebao, u trenucima kada Dončić nije mogao možda toliko funkcionirati trkački i nije bio sposoban na pravi način igrati i u obrani neću ni pričati, ali i u napadu se vidjelo da taj napad ide više kroz Irvinga u onim trenucima kada je Dončić možda pokušavao sam, nije on donio neke dobre odluke, probio, navukao igrača, zabio neki mid-range, iskoristio svoju kvalitetu. Međutim, Irving je možda bio taj okidač koji im je trebao, pa čak ako treba i forsirati u većoj mjeri. I njemu je par puta ono pobjegla lopta kada je probio, tako da je stvarno jedna vrlo zanimljiva utakmica u svakom slučaju, koja je lako mogla otići na jednu i na drugu. Pa mislim, izjednačeno je sve, izjednačeno je ljudi glasati na našoj anketama na YouTube kanalu. Šta? Kaže, ko uzima seriju Clippers i Dallas, trenutno je 49% za Clippers i 46% za Dallas, pa navijači Dallasa okrenite. To nije 100%. 5% je nisam još lajkao, ali hoću. To je Mirima uvijek ovaj jedan moment. Nisam ja. Šef je. Karlo Veliki ima te najbolje fore od naše tvorice. No dobro, to je zabrinjavajuće. To je tužno. Ja se trudim, ali trudi se neke druge momčadi, ali ne mogu zadnje. Hrvatski sve ti oprošteni. Nemamo mi smisla za humor. Preozbiljan sam. Šta smo krenuli? Jesmo završili? Pa ne, meni je, ne znam, jedva čekam da vidim kako će se dalje razvijati. Mislim da se Kawhi neće vratiti u sljedećoj utakmici sigurno. Pitanje je kako će se to izgledati. Mislim da čak je Clippersima ok, ovaj suludi početak se ne može ponoviti, ali mislim da je njima na neki način čak bilo i lakše igrati kad znaju da on neće igrati. Jer nemaju tog igrača koji ih trenutno usporava. Paul George je shvatio da mora on preuzeti više i znaš, kad je Kawhi na parketu, bilo kojem staviti, njemu moraš davati loptu donekle, on mora ima svoju, a onda te si loptu oduzeo Georgeu i Hardenu, koji Harden pogotovo igra cijelu seriju jako dobro po meni i ali mi je drago, lijepo mi je da i dalje se ide, jedan od prva dva napada ide na Zubca na lopost. I dalje se uporno to ide, a Dallas pomaže na Zubcu. Ja ne znam, je li Zubac ikad u životu do sada imao da se pomaže na njemu? To bi trebalo negdje ispitati. Da, mislim da i dalje vidim tu Dallas ko jednog blagog favorita za prolaz, jer bez Kawhija Clippersi su ipak jedna dosta drugačija ekipa sa znatno nižim plafonom, što su ostalom dokazali kroz regularnu sezonu.